Pa gledajte, ja znači pratim tu navijačku scenu dugo godina, dakle 30 godina sam na utakmici, nikad nisam imao kaznu za krivo parkiranje, dakle može se biti navijač i bez nasilja, dakle pripadnik sam Bad Blue Boysa, dakle zato što volim navijati, volim koreografiju, ja sam evo jedan navijač koji voli na taj neki način izražavati potporu klubu. Ono što je meni frapantno je da vi postoje te huliganske stranice koje su javne, dostupne, koje svi mogu pratiti, gdje se zapravo najavljivalo dolazak navijača Dinama, dakle, i gdje su ajkovi navijači pozivali, dakle, navijače Dinama na obračun. Dakle, to se znalo danima prije. Kad je Dinamo izvukao Ajek, svi su znali u navijačkim krugovima da će se tamo ići, osim grčke policije. Dakle, ko je to organizirao i ko je, dakle, ja to ne mogu, dakle, tvrditi. Ono što znam, da dio navijača, dakle, pripada, dakle, tom huliganskom svijetu kojima je to cilj, dakle, na neki način obračunati se sa suparničkom navijačkom skupinom. Ali ono što je specifično u ovom slučaju je da je grčka policija optužila samo jednu skupinu, dakle, ljudi. Znači, to je nevjerojatno. Dakle, to nije bila tučnjava između huligana i običnih građana, nego da je između dvije navijačke skupine koje je bio dogovor. Danas vam je ultra scena promjerila se, dakle, ultra scena je danas potpuno drugačija nego kad sam ja bio 18 godina. Dakle, danas se dogovaraju te tučnjave na autocestama, na livadama, to se snima i onda se šera po tim grupama. Dakle, to je bilo sve najavljeno i to se zapravo znalo. Dobro,